Evo, znači, ja sam Krešo Vargec i moj tim i ja smo razvili aplikaciju ORDB koja služi kao nekako integralno rješenje za poslovanje vrtića. Znači, između ostalog ne samo dječjih vrtića, nego svih ustanova koja se bave djecom. On omogućava komunikaciju između samog vrtića unutar organizacije, znači od svih mogućih zapisa o tijeku rada, o prisutnoj djeci, prisutnim zaposlenicima, kao i bitan naglasak je i na komunikaciju sa roditeljima, gdje zapravo se pruža nekakva detaljnije i točnije informacije prema samim roditeljima. Tako da, evo, razvili smo to kroz nekakvih 11 mjeseci, tim koji obuhvaća i ne samo stručnjake u IT-u, nego i stručnjake u samom području u kojem govorimo, od logopeda, zdravstvenih djelatnika, administracije i odgajatelja, dakle da zapravo su svi aspekti nekako tu, ajmo reći, podržani, gdje je bitan naglasak i stavljen na jednostavnost funkcioniranja same aplikacije i mogućnost nadogradnje. Dakle, ta aplikacija se i nudi kao nekakav software servis gdje krajnji korisnik samo brine o korištenju aplikacije, ostalo je prepušteno nama, što uključuje i nekakve nadogradnje. Već imamo nekakve ideje za nekakve nove nadogradnje, za nekakav vrtić online. Što roditelji dobivaju? Roditelji dobivaju punu informaciju, mogućnost, znači, kontrole što se dešava s njihovim djetetom. U svakom trenutku? U svakom trenutku. Znači, doslovno je dovoljno da se samo prijave na tu aplikaciju, odnosno registraciju napravljaju ili oni ili vrtić po dogovoru, i onda vide tamo i kad je dijete bilo i da li je bilo odsutno, zbog čega je bilo odsutno. Znači, ima uvijek nekakvih takvih situacija. Posebno sad ovo doba korona, tako. Koliko, dakle, dobiju i informaciju koliko je cijela grupa, djece recimo, samoizolaciji, znači da u vrtiću se, dešava da je, bilo kakav virus, ne samo sad i COVID, nego i recimo norovirus, astrovirus i takvi. Da neko ima temperaturu ili proljev. Ono informacije zapravo koje smije znati, koje pusti neko djelatnika prema tamo. Znači da se ne koriste nekakvi vanjski alati, Viberi, mobiteli, ovako onako, gdje su često neadekvatni za pročitati nekakvu anketu. Recimo sad će biti anketa već stigla za prisustvo djece tijekom ovih praznika, znači uskršnjih, tako da evo, to se isto može, znači, vidjeti neću reći ko je šta kliknuo, nego evo koja je trenutačna situacija, da roditelj ima tu informaciju. A što dobiva vrtić, odnosno oni, dakle, koji su njemu zaposleni, od onih koji rade direktno sa djecom do onih koji rade u administraciji, pa kuhinji i tako dalje? Pa recimo kuhinja uvijek ima odmah, znači ne mora se nadvikivati okolo po vrtiću koliko ima djece u kojoj skupini, znaju koliko broja obroka trebaju poslužiti jer vide koliko djece je prisutno danas, što može u konačnici i biti dobro za planiranje recimo za sljedeći mjesec i tako dalje, ili za određene dane. Prema tome zna se nekako, ajmo reći, i taj ekonomski aspekt s te strane. Recimo odgajateljima, naravno, ako je neko od odgajatelja bolestan ili tako, znaju, imaju zapis uvijek o djetetu da li pati od nekakvih alergija i tako dalje. To je nešto što zaboravimo i reći usput. Pa nadalje, administracije, naravno isto prisutnost dosta bitna, ako ništa drugo, zbog cijene koja se na kraju krajeva isporučuje. Pa do nekakvih drugih aspekata, znači što im je potrebno, što ne. I naravno ono najbitnije, recimo, za ostale službe, stručne službe koje rade, kad ispišu sve dokumente, zapise, da zapravo svi imaju uvid u to. Evo, recimo danas... Da li recimo putem te aplikacije roditelj može vidjeti da li mu je taj dan dijete ručalo, spavalo? Pa to sad sve zavisi naravno od krajnjeg korisnika, odnosno odgajatelja, da li se upisuju takvi zapisi. U pravilu oni to ne upisuju, ali može se poslati takva poruka, recimo, znači napravljen sustav komunikacije u tom porukama. Vaše dijete nije baš danas, je nešto čudno, dajte ga recimo promatrite, odnosno nešto je bio onak ne baš dobre volje, a mislim da bi to realno odgajateljima puno vremena oduzimalo baš da se svako dijete radi zapis, ali recimo za nekakve iznimne situacije da naravno. Isto kao što zdravstvena djelatnica može unijeti bilo kakav zapis u mjerenjima djeteta,
recimo to znamo i da traži se. I država, znači koliko je težak, visok dijete, ako se napravi pregled logopedski, to se unosi u aplikaciju, automatski roditelj vidi da je dijete i pregledano. Koliko je recimo ona sigurna kad je riječ o zaštiti osobnih podataka, recimo dakle da ono se stanje određenog djeteta prvo pošalje njegovom roditelju. Znate ono da ne ide dalje, da ne nastane panika prije, a možda ne. Ne, u sustavu je napravljena znači autorizacija ko što može vidjeti koja je informacija, naravno da recimo konkretno mom djetetu ne može vidjeti neko drugi, osim ako nije nekakva poruka koja je poslana na cijelu grupu. Recimo konkretno vlada norovirus, ali se ne kaže kome, ali nas se upozori recimo kao roditelj, evo vaše dijete je primijećeno da ima temperaturu i nekakve simptome koji bi ukazivali na to, pa pripazite. Znači, tu informaciju nema neko drugi iz te grupe, kao što ne znam, netko iz administracije nema uvid u zdravstvene kartone i nema potrebe za tim. Znači, ima potrebe za vidjeti prisutnost koliko je bilo djece danas ili koliko je bilo, ne znam, za Peru Perića, koliko je bilo mjesečno djece, da onda mogu napraviti nekakvu kalkulaciju, to je recimo ono što računovodstvo interesira, da li je pohađao i koliko je pohađao neke druge dodatne programe, znači tu ima mogućnost dodavanja apsolutno svih mogućih dodatnih programa i to je to. Ako treba nešto administrativno u tom dijelu, tu vidi administracija, ne znam, broj telefona neće sigurno zdravstvena djelatnica mijenjati u određenom objektu unutar vrtića. Kad mislite da će ta aplikacija zaživjeti u zagrebačkim vrtićima, recimo većini ili koliko god? Pa to je vrlo nezahvalno zapravo govoriti za zagrebačke vrtiće, nama je zapravo nekako područje cijele Hrvatske zanimljivo. Grad Zagreb je opet specifičan zbog niza razloga, a velim, tako ne znamo kad će koliko zaživjelo, mi imamo nekakvu svoju procjenu, nekakve svoje želje, pa onda vidjeti što dalje s tim. Dakle, za sada se aplikacija kao pilot program provodi u dva vrtića. Gdje? Znači, jedan je vrtić dječji vrtić u Vrbovcu, gradu Vrbovcu, a drugi u dječji vrtić u Lekenik. Kakva je povratna informacija? Pa zapravo, evo, što se tiče povratnih informacija od samih djelatnika, to je odlično. Znači, oni su vrlo zadovoljni i često svojim sugestijama zapravo i unapređuju aplikaciju. Što se tiče ravnatelja, oni su zapravo vrlo, vrlo zadovoljni. Roditelji, doduše s roditeljima bi možda nekako, što se tiče tih upisa i dijela što je bilo, to je isto također su dosta zadovoljni. Ono što je recimo zgodno tu, da ta aplikacija se u oba slučaja povezuje sa njihovom web stranicom, pa recimo automatski se ažurira jelovnik, automatski se nekakve informacije stave, tako da tu možemo napraviti nekakav takav spoj. Tako da za sada smo poprilično zadovoljni, to nam je dalo zapravo nekako... Dakle, ona može i sadržavati podatke na što je konkretno koje dijete alergično ili... Tako je, da. Znači, ako imate takvu informaciju, onda i naravno da neko recimo u kuhinji može dobiti takvu informaciju da u toj grupi dijete, nije bitno koje dijete, ali da 2 obroka trebaju biti recimo bez glutena ili bez mliječnih proteina. Tako da s te strane je to znači nekakva informacija koja je relativno bitna. Hvala lijepa. Hvala vama.